Dobrodošli u novu epizodu InDesigna. I ove nedelje za vas smo pripremili novosti iz svijeta nekretnina, a donosimo vam inspiraciju za uređenje ulaznog prostora. Cijene nekretnina u Hrvatskoj posljednjih godina stalno rastu, pa se građani suočavaju s neprestanim poskupljenjima stambenih prostora. Od Zagreba i obale, gdje cijene dosežu rekordne visine, do manjih gradova i ruralnih područja, sve više ljudi postavlja isto pitanje: zašto toliko plaćamo kvadratni metar? Na tržištu nekretnina cijene kvadrata oblikuju se kroz cijeli niz čimbenika, od lokalnih specifičnosti do šireg ekonomskog okruženja. Danas će nam Ilija Beara, investitor s dugogodišnjim iskustvom, ukratko objasniti koliko traje proces gradnje stambene zgrade, ali i kako on izgleda. Nalazimo se na gradilištu stambene zgrade u Petrovoj 33. To je objekat koji će imati 13 stanova, podzemne garaže i uglavnom je stambeni objekat, znači nema poslovnih prostora. Počeli smo sa izvedbom početkom ove godine, završit ćemo krajem iduće godine i znači negdje cirka 2 godine od početka građenja do kraja, do tehničkog pregleda. Što se tiče faktora koji utječu na cijenu stana, osim lokacije koje smo spomenuli na početku, ta inflacija, odnosno povećanje cijena materijala i usluga je jako utječe na gradnju i to je zapravo najviše što zapravo ovih par godina utječe na cijenu stana. Dakle, inflacija je definitivno jedan od glavnih faktora, a koje opet utječu na cijenu materijala i usluga. Najbitniji izazovi kod gradnje konkretno ovakvih objekata, ovo su interpolacije, znači objekti između postojećih objekata, znači gdje je već sve urbanizirano, gdje imamo i ceste i sve komunalne priključke u blizini, ali u blizini imamo i susjedne objekte. Dakle, najbitnije u početku prilikom definiranja projekta, zapravo u suradnji sa projektantima taj projekat tehnološki i strukturalno prilagoditi prostoru u kojem se nalazi. Da, velika iznenađenja na ovakvim gradilištima uvijek se nađu i to su uglavnom po pitanju susjednih objekata koje moramo štititi prilikom izgradnje. I instalacije, recimo konkretno vidimo tu jednu kanalizaciju koja je bila napravljena prije 100 godina i koju sad moramo doslovce štititi i prilagoditi po novim modernim uvjetima. Prilikom dobijanja dozvola, znači konkretno ovdje smo morali imati najprije lokacijsku dozvolu pa građevinsku, je bitno od gradskih komunalnih firmi dobiti uvjete gradnje. Naravno, tu je isto jako bitan Gradski zavod za zaštitu spomenika koji daje isto propisuje uvjete gradnje tih objekata koji su u zaštićenim zonama. Dakle, oni svi zajedno utječu na rok i na kraju najveće utjecaj na rok imaju recimo komunalni priključci novog objekta na postojeću infrastrukturu. Svatko tko je barem jednom adaptirao stan ili u njemu imao manje građevinske radove, naučio je da je temeljita priprema pola posla. Zato nas je zanimalo postoje li strategije i taktike koje investitori koriste kako bi smanjili potencijalne rizike koji produžuju rokove i time dižu cijenu. Što se tiče dugoročnih rizika kod planiranja i izgradnje ovakvih objekata, teško ih je naravno sve obuhvatiti, ali po meni je najbitnije napraviti dobar projekat koji praktički oplemenjuje taj prostor i taj projekat će uspjeti uvijek jer je lokacija
gdje se gradi najbitnija i dobar objekat, dobra arhitektura. I za kraj pitanje na koje svi želimo odgovor, što će se događati s cijenama u budućnosti. Što se tiče dugoročnog planiranja cijene i predviđanja cijene stanova, stambenog kvadrata, je jako teško uopće to procijeniti. Po meni najviše utječe na cijenu stana inflacija, odnosno povećanje cijena usluga i materijala. Kaže se da je prvi dojam najvažniji. Isto vrijedi za interijere. Ulazni prostor je ono što prvo primijetimo i zato se neopravdano često zanemaruje. Osim estetike, ovaj dio doma mora biti i funkcionalan. Danas vam otkrivamo kako spojiti dizajn i praktičnost uz pomoć namještaja po mjeri. U ovom domu vlasnici su željeli funkcionalan i topao ulazni prostor s dovoljno mjesta za odlaganje, ali i elemente koji se stilski uklapaju s ostatkom interijera. Uz naravno ormar na samom ulazu, ideja je iskoristiti prostor ispod stubišta i pretvoriti ga u pametan zatvoreni skladišni prostor, a da pritom vizualno ne opteretimo hodnik. Budući da je prostor koji trebamo opremiti pod kosinom, svi elementi bit će rađeni po mjeri, a glavnu ulogu imat će hrastov furnir. Cilj nije bio samo skriti stvari, nego prostor vizualno uskladiti. Odabrane su fronte bez ručkica kako bismo dobili pročišćenu površinu. Prirodni furnir su tanki listovi pravog drva, rezani u tanke slojeve, lijepljeni na ploče nosača, nakon toga brušeno, lakirano. I na taj način dobivamo nešto najprirodnije u interijeru što možemo dobiti. Naraskid je malo zahtjevniji za primjenu, za korištenje, za obradu, ali opet ima svoju stvarno jednu visoku kvalitetu. Na primjeru ovog hodnika i stubišta možemo vidjeti gdje je furnir korišten i za zidnu oblogu i za oblogu stepenica, a isto tako i za izradu namještaja i pogotovo što bi ovdje naglasio namještaj ispod stepenica, znači ono opet što stalno pričamo, namještaj po mjeri gdje smo doslovno iskoristili svaki milimetar, svaki kutak prostora. Ormar i klupa na ulazu dizajnirani su kako bi pružili dovoljno prostora za odlaganje cipela, torbi i kaputa, a istodobno daju dojam topline i urednosti. Ormari ispod stubišta iskorištavaju često neiskorišteni prostor i pružaju dodatno spremište bez narušavanja estetike. Zidne obloge, kao i fronte od hrastova furnira, naglašavaju prirodni osjećaj topline i elegancije. Ovaj ulazni prostor nije samo estetski privlačan, već i izuzetno funkcionalan. Furnir koji smo koristili na dijelu fronti, vratima i zidnim oblogama daje mu prirodan i elegantan izgled, dok namještaj po mjeri osigurava maksimalnu iskoristivost. Iako je ovdje riječ o velikom ulaznom prostoru kuće, dekore možete primijeniti i u manjim prostorijama i dobiti jednak dojam, profinjen i topao. U nastavku pogledajte kako biljkama upotpuniti prostor terase ili balkona, ali i kako pravilno odabrati parket za svoj dom. Pred nama je još jedan humanitarni makeover, a ovaj puta uređujemo blagovonicu.
Kada je riječ o uređenju spavaće sobe, bitan je svaki detalj. Atmosferi pridonosi baš sve, od izbora boje na zidovima preko glavnih komada kao što je krevet, pa sve do posteljine i detalja. U ovaj prostor smjestit ćemo roditeljsku sobu. S obzirom na poziciju i pogled prema terasi, ovdje ćemo smjestiti krevet, tako da se može iz kreveta gledati prema terasi, jer ima zaista krasan pogled. Sve ostalo ćemo vidjeti kada izmjerimo, da vidimo da li će nam još nešto stati. Nakon izmjere odmah smo krenuli na izradu tlocrtnog rješenja. Soba ima 10 kvadrata, moramo se prilagoditi otvorima, odnosno ulaznim vratima i izlazu na balkon, ali ostaje nam mjesta za sve nužne elemente. Mirjana će sve potrebno za ovo opremanje pronaći u lesnini, a prvi na redu je naravno krevet, kojem ćemo prilagoditi ostatak uređenja. Investitorima je važno da se sve završi u što kraćem roku, kako bi se što prije uselili, pa je sve stiglo na adresu već za nekoliko dana. Iako zidne obloge u početku nisu bile dio plana, klijenti su se ipak predomislili, i to s dobrim razlogom. Osim što unose teksturu i toplinu, savršeno zaokružuju priču prostora. Kako bismo ih dodatno naglasili i vizualno dobili dubinu, obojili smo ih. Odluka je pala na neutralnu sivu koja će se lijepo povezati s krevetom. Došlo je vrijeme i za dekoriranje, zadnji korak prije nego što sobu pokažemo klijentima. Zeleni tapicirani krevet nije bio slučajan odabir. Ova nijansa zelene daje prostoru sofisticiran, ali i smirujući karakter, savršeno uklopljen u moderni ambijent. Zelena boja često simbolizira ravnotežu i opuštanje, što je idealno za roditeljsku sobu, prostor koji je prvenstveno namijenjen odmoru i opuštanju. Crni stolići koje smo birali umjesto klasičnih ormarića lijepo se nadopunjuju s krevet. Odabrali smo crnu boju jer ona unosi dozu elegancije i suvremenosti, ali ujedno čini prostor vizualno sofisticiranim i balansiranim. Crna boja je neutralna, lako se kombinira sa svim ostalim elementima u prostoriji, a u kontrastu sa zelenim krevetom daje snažnu dinamiku bez da prostor postane previše napadan. Osim toga dodaju dašak industrijskog šarma što daje sobi moderniji i urbaniji izgled. I naravno tepih. On nije samo praktičan element, on je i važan dekorativni komad koji prostoru daje toplinu i udobnost. Odabrali smo tepih koji se savršeno uklapa u paletu boja, pružajući prostoru dodatnu mekoću i komfor. Sve zajedno stvorili smo prostor koji je ne samo funkcionalan, već i estetski ugodan. Pojavom toplijih dana sve više vremena provodimo na otvorenom i sada je idealno vrijeme za uređivanje balkona i terasa.
Lijepo uređena terasa, savršeno mjesto za odmor i druženje. Osim namještaja, naš najbolji saveznik za ugodu bit će zelenilo koje smo pronašli u Bauhausu. Odabir zelenila ovisi o nekoliko faktora. Neki od njih su izloženost suncu, otpornost na razne vremenske uvjete i veličina terase. Naš odabir za terasu koja gleda na zapad bit će biljke koje dobro podnose sunce i koje možemo posaditi u veće tegle. Birajte biljke poput palmi, citrusa ili maslina ili aromatične začine poput ružmarina, bosiljka i timjana. Palme će uživati u temperaturi iznad 20 stupnjeva. Limuni u periodu od travnja do rujna traže dosta vode, a preko ljeta pričekajte da se zemlja između dva zalijevanja osuši. Maslinu posadite u veliku i dovoljno duboku teglu i postavite na poziciju koja će barem 6 sati dnevno biti osunčana. Terasu možete dekorirati tako da više tegli grupirate po kutevima, čime ćete postići sklad i funkcionalnost. Idealno bi bilo da kombinirate bilje različitih visina kako bi vanjski prostor izgledao dinamično. Podovi su temelj svakog prostora. Oni definiraju atmosferu, daju toplinu i karakter. Od klasičnih do modernih interijera, parketi igraju ključnu ulogu u stvaranju skladnog dizajna. Pri odabiru parketa u obzir treba uzeti nekoliko faktora. Prvo, važno je razumjeti prostor u kojem će parket biti postavljen. Ako želimo postići osjećaj prostranosti i svjetline, biramo svjetlije tonove dok tamniji parketi daju osjećaj luksuza i intimnosti. Vrsta drveta također igra veliku ulogu. Hrast je iznimno popularan zbog svoje izdržljivosti, dok jasen ima prepoznatljivu strukturu i svjetliji ton. Osim materijala, treba razmisliti i o načinu slaganja te završnoj obradi, jer upravo ti elementi definiraju završni izgled poda i prostora. Danas ćemo vam pokazati kako odabrati savršen parket za svoj dom, a pomoći će nam Tomislav Brletić iz tvrtke PPS Galeković. U ponudi imamo višeslojne, dvoslojne, troslojne i masivne finiš obrađene parkete. Dvoslojni i troslojni parket upotrebljavamo u 90 i više % slučajeva u novogradnji. Zašto? U novogradnji imamo pojam zaostale vlage. Znači, vlažno je sve oko nas, mada smo mi izmjerili glazuru i kažemo gotovo. Osvrnuli smo se i na podno grijanje, kao i na vječno pitanje može li se u tom slučaju postavljati parket. U kombinaciji s podnim grijanjem, parket može pružiti iznimnu udobnost, no važno je odabrati pravu vrstu drva i pravilno postavljanje. Višeslojni podovi, ove što mi nudimo na Brezovoj Šprprči, su baš za to i namijenjeni. Finiš obrađeni. Višeslojni parketi pravi su odabir jer bolje podnose temperaturne promjene i vlagu. Ključno je osigurati stručnu ugradnju kako bi sustav grijanja funkcionirao efikasno i bez oštećenja materijala. Kombinacija parketa i podnog grijanja sve je češći izbor u modernom dizajnu interijera jer spaja estetiku s funkcionalnošću. Vizualni dojam prostora može promijeniti način slaganja parketa, pa on ovisi o željenom efektu. Imamo nekoliko načina slaganja parketa. Imamo nekoliko debljina parketa. 11, 14, 15. Načini slaganja. Uzdužno. Uzdužno slaganje, ili ti ga ljudi vole reći kao brodski pod, to su razne dimenzije. Mi imamo širine od 12, 14, 16, 18 i 20 cm. Također postoje popularni trendovi, trenutno zovu se ševron i maxi riblja kost. To je znači nekadašnja riblja kost u maxi dimenzijama.
Klasično postavljanje u paralelnim linijama vizualno produžuje prostor i najčešće se koristi u modernim interijerima. Riblja kost je tradicionalna tehnika koja donosi bezvremensku eleganciju i odlično se uklapa u klasične i retro interijere. Chevron s druge strane nudi dinamičniji izgled i često se koristi u suvremenom dizajnu. Široke daske posebno su pogodne za veće prostore jer unose dojam prostranosti i luksuza. Svaka tehnika ima svoj vizualni učinak, pa je važno uskladiti je s ostatkom interijera. Što se tiče samog izgleda, mogućnosti su raznolike. Prirodni tonovi, sive nijanse ili tamna elegancija, mat, sjajna ili četkana završna obrada. Svaka boja i tekstura prostoru donose drukčiji karakter. Današnji trend je uljenih parketa, ali moramo imati na umu da uljeni parkete treba održavati. Kao i ruke. Dobili ste kremu, treba ih namazati. Tako i parkete. Naši tvornički lakirani parketi imaju 5% glosa, to jest sjaja, i vrlo blizu su izgledom lakiranim parketima, a osjetno ih je lakše održavati. Svijetli parketi poput hrasta reflektiraju svjetlost i idealni su za manje prostore jer ih čine prozračnijima. Srednje tonirani parketi često se koriste u skandinavskim interijerima zbog svoje neutralnosti i lakoće kombiniranja s ostalim elementima. Tamni parketi dodaju sofisticiranost i odlično se slažu s minimalističkim dizajnom. Kada je riječ o završnoj obradi, mat lakirana površina daje prirodan dojam, dok sjajna reflektira svjetlost i unosi dozu glamura. Četkana obrada naglašava teksturu drveta i stvara rustikalan izgled. Prava kombinacija boje i završne obrade može potpuno transformirati prostor. Kvalitetan parket ne samo da uljepšava prostor, već pridonosi njegovoj funkcionalnosti i dugovječnosti. Uz pažljivo odabranu boju, uzorak i završnu obradu, svaki dom može dobiti unikatan i prepoznatljiv izgled. Udrugu Betlehem obradovali smo novim dnevnim boravkom, pa je došlo vrijeme da uredimo i blagovaonicu od 17 kvadrata. Stolci su oštećeni, a stol ne odgovara potrebama majki i djece. Kako to obično biva u prostorijama u kojima boravi puno dječice, na zidovima se vide otisci prstiju, a i ovdje je laminat u dosta lošem stanju. Dakle, kao što vidim na prvu, podovi su isto stvarno jako oštećeni, tako da s obzirom da smo napravili dnevni dio, u principu trebamo napraviti i ovaj dio, svakako povući ovdje, sve izbaciti van. I ova ogradica je stvarno u lošem stanju, tako da bi ja za početak makla i tu ogradu, s obzirom da bi trebali promijeniti svugdje podove i obojati zidove, pa ćemo sve maknuti. Mi se svakako slažemo i veselimo i jedva čekamo vidjeti završetak radova. Mene najviše veseli u stvari da vidim kako će korisnice ovog prostora reagirati i da nekako ih bar malo osrećimo. Nakon izmjere prostora slijedi iscrtavanje tlocrta i naručivanje namještaja. Meblotrade pobrinut će se za nove stolce. Mirjana samo mora odabrati koji će se najbolje uklopiti. Kroz blagovaonicu se prolazi do igraonice površine 11 kvadrata, pa smo odlučili u cijelom prostoru zamijeniti podne obloge. I ovaj put nam je Elgrad izašao u susret i donirao Eger laminat. Slijedi osvježavanje zidova bijelom bojom. Ovoga puta inspiracija za oslikavanje zida u igraonici bio je Tetris. U ovom makeoveru boje posebno dolaze do izražaja, pa smo o tome vodili računa i pri odabiru utičnica i prekidača. Ljubičasta će se doista odlično uklopiti u uređenje. Nakon radova vrijeme je za unos namještaja. Odabir je pao na udobne sive stolce koji će doista podignuti cijelu prostoriju. Novim zavjesama završili smo uređenje i ove prostorije. Zastarjela blagovaonica trebala je osvježenje zidova i promjenu namještaja. Novim dužim stolom omogućili smo praktičnije blagovanje.
ograda za igraonicu još je u izradi, pa će se mališani morati još malo strpjeti. U ovoj blagovaonici smo odlučili zamijeniti dotrajali stol i stolice. Nije bilo potrebe za dodavanje novog namještaja, pa smo se odlučili fokusirati na igraonicu, da dodamo malo živosti i boje djeci da se mogu igrati. Berta, kao što znate, tu smo mogli samo zamijeniti postojeći namještaj, nismo dodavali nikakve nove elemente, ali nadam se da vam se sviđa ovo što smo napravili. Naravno da mi se sviđa, pa kako niste, stol je ipak dosta veći i bit će mjesta za naših puno mama i djece, a i prostor mora biti otvoren radi djece. U igraonici sam odabrao življe boje, tako da djeci doživljaj bude malo ugodniji i dok se igraju da im bude nekako malo ugodnije. Djeca jako vole ovu igraonicu i ne sumnjam da će im biti jako zabavno u ovom prostoru. Nadam se da hoće. Tiho svi! 1, 2, 3, 1, 2, 3. Da se upoznamo. Ne, ali moraju biti lampe. Pa možda bolje da ne. Ali nema, jel možemo bez njih? Bez lampi, ajmo. Ponovo. Da. Fare ovaj dio krade za kraj. Gdje su Fronti, vratima i zidnim oblogama. Dajme izgled dok... Zašto? Da ima malo Ili na dijelu fronti, vratima i zidnim oblogajem. Evo, ja stvarno oblojegama. Hvala vam što ste nas pratili i ove nedelje. Do iduće epizode i novih interijera pratite nas na portalu i društvenim mrežama.